Nalazimo se u kući za mlade Caritasa Zagrebačke nadbiskupije. Otkad ova ustanova djeluje, s kojim ciljem i tko su njeni korisnici? Pa evo, Kuća za mlade otvorena je u listopadu 2018. godine pod visokim pokroviteljstvom tadašnje predsjednice Republike i nadbiskupa Zagrebačkog kardinala Josipa Bozanića. Kuća je namijenjena za smještaj mladih nakon izlaska iz skrbi, znači ili iz dječjih domova ili udomiteljskih obitelji, te za studente slabijeg imovnog stanja koji nisu ostvarili pravo na studentski dom. Koliko mladih danas ovdje boravi i što im je sve dostupno u ovoj kući? Je li to samo smještaj ili postoje određeni programi u koje su mladi uključeni? Trenutno na smještaju imamo 23 korisnika, a do danas je kroz kuću prošlo 32 korisnika. Znači, osim smještaja u jednokrevetnim i dvokrevetnim sobama s kupaonicama, nudimo im i pomoć i podršku psihologa i socijalnog radnika koji imaju stalno na raspolaganju. Znači, pružamo im psihosocijalnu pomoć i podršku, pomoć pri zapošljavanju, mogućnost dodatnih edukacija, duhovnu skrb. Evo sad ove godine planiramo za Uskrs imati i duhovnu obnovu za naše korisnike. Znači, našim korisnicima još nudimo i financijsku i materijalnu pomoć. Evo, javljaju nam se i neki donatori koji naše studente slabijeg imovnog stanja stipendiraju i na taj način im pomažu u njihovom školovanju. Evo, što se tiče edukacija, ovaj mjesec smo dogovorili sa zajednicom Susret edukaciju o prevenciji ovisnosti. Mislim da je to jedna jako važna tema s obzirom na veliki problem u našem društvu. Evo, i na taj način da našim mladima skrenemo pozornost na taj problem kako bi to prevenirali. Osim toga, organiziramo im i radionicu financijskog opismenjavanja kako bi naše mlade naučili kako racionalno koristiti novac, jer veliki je problem za korisnike koji su živjeli u dječjim domovima, nisu imali mogućnost raspolaganja s novcem i onda kad dođu u samostalan život to bude veliki problem. Evo, mi se nadamo i želimo im biti ta jedna odskočna daska, vjetar u leđa u samostalni život nakon što izađu iz institucije. Koliko je važna ova kuća za vaš daljnji život i koliko bi život bio teži bez jedne ovakve ustanove? S obzirom na situaciju u državi i želje studenata za studiranjem, pa čak i tolika je želja da studenti žele ići u druge veće gradove, a ne mogu zbog nezaposlenosti svojih roditelja. Ja sam bila u situaciji gdje sam imala stan, ali s obzirom na financijsku situaciju jednostavno mi je bilo preskupo plaćati toliku svotu novca i mislim da sam ovdje pronašla mjesto koje mi je stvarno dostupno, prihvatljivo. Stvarno sam sretna i zadovoljna što prvenstveno i moji roditelji, ja sama sebi mogu ovo priuštiti. Kako bi vi svojim riječima opisali Kuću za mlade? Je li to ustanova kao i sve druge ili nešto više od toga? Prije svega rekao bih da je Kuća za mlade jedna jako zdrava zajednica u kojoj se svako od nas može suočiti sa životnim izazovima i zajedno imamo neko određeno zajedništvo i zaista mogu reći da je jedno posebno mjesto i da je okruženje isto tako izuzetno vedro. Pa Kuća za mlade je jedan veliki i uspješni projekat koji je svima nama, pogotovo nama stanovnicima ove kuće, puno pomogao. Smatram da je ovo više puno od ustanove jer sa djelatnicima svi imamo jako lijep odnos, možemo im se obratiti, računati na njih u svakom trenutku s punim povjerenjem, jako su prijateljski nastrojeni prema nama, a tako nešto ne možemo susresti u nekim drugim ustanovama. Ovo je jedna predivna ustanova koja mladim ljudima pruža priliku i mogućnost za što lakše osamostaljivanje. Ne bih usporedila ovo sa drugim domovima ili ustanovama iz razloga što u ovoj kući imamo socijalnu radnicu i psihologa koji su na raspolaganju za sve svoje korisnike. Isto tako pružena nam je i pomoć i prilika i edukacija kroz različite radionice. Pa kroz te radionice zapravo dobivamo odgovore na pitanja na koja smo nekad možda i tražili odgovore, a nismo dobili povratnu informaciju ili uopće nismo razmišljali o takvim vrstama ili edukacija ili radionica, tako da sve u svemu jako, jako kvalitetno.
Kršćanstvo su dijela, a ne samo riječi. A ova kuća je jedno takvo dijelo. Koliko je vama vjera važna? Rekao bih da je vjera ima jako važno mjesto u mom životu. Ne važno, nego zapravo najvažnije. Baš sam si prije nekoliko dana postavio pitanje kako bih da nema Boga, što ako Bog ne postoji, i u svojim razmišljanjima sam zaključio da bih zapravo glumio cijelo vrijeme da Bog postoji. Čak i da njega nema, ja bih živio kao da je on stvaran, iako jest. I tu sam zapravo mogao i sam vidjeti koliko je on meni važan u životu. I vjera, prije svega Boga, vjera u njega, jel? Životu jednostavno daje smisao, jer kako čovjek odrasta i sazrijeva, potrebno je, nije više dovoljno živjeti za, ne znam, hranu, odjeću ili uspjeh ili što god može to biti, nego potreban neki veći smisao. I mislim da Bog, Božje stvaranje i ljubav daje jedan lijep smisao i živjeni život potpuno. Za sve mlade ljude, kao i za mene, koji odgojeni smo u tradicionalnim katoličkim obiteljima i vjera je neizostavna odrednica našeg života. Kad mladi ljudi dođu u neki veliki grad kao što je Zagreb, gdje je veća koncentracija ljudi i gdje ima i puno više svjetonazora, čovjek se nađe pred zidom i često se posrami svojih svjetonazora. Ali evo, hvala Bogu, Bog me nekako naveo na ovaj put do ove kuće i zapravo tu se ne moram sramiti ni svojih svjetonazora, ni mišljenja. Sustanari su stvarno prijateljski, svi nastrojeni. Imamo super odnose, isto tako kao što sam rekla i malo prije, socijalna radnica i psiholog su tu na raspolaganju, s obzirom da svi mi prolazimo kroz nekakav stres, pogotovo u završnim godinama fakulteta, oni su nam tu i za bilo kakvu drugu pomoć ili samo za razgovor. Ali u svakom slučaju jako dobro koncipirano i nadam se da u buduće svi drugi studenti koji budu htjeli doći tu će se javiti u ovu kuću i dobiti priliku zapravo tu živjeti, raditi, školovati se i tako dalje. Korizma je vrijeme odricanja, ali i vrijeme pomaganja. Koja je vaša poruka za sve one koji nas gledaju, vezano uz ovu ustanovu i za sadašnje i buduće njene korisnike? Pa evo, u ovo korizmeno vrijeme pozivam sve naše drage gledatelje da ukoliko su mogućnosti i ako imaju te mlade osobe na srcu da im pomognu. Mogu im pomoći posredovanjem prilikom zapošljavanja, da im omoguće neke dodatne edukacije, mogu im pomoći materijalno u vidu stipendija, novčanih pomoći, evo kako je tko u mogućnosti. To bi našim, pogotovo evo i studentima koji dolaze iz obitelji s težeg imovinskog stanja puno pomoglo da se mogu školovati.